pozdrav dragi ljudi, ja sam Marko Kutlić i ove godine ću se predstaviti na Splitskom festivalu sa pjesmom Budiš me. Pjesma Budiš me je pjesma koja od trenutka njenog stvaranja, dok sam pisao taj tekst s Aleksandrom Čubrilom, pa dok sam radio tu muziku koju je Antonio Perina obukao u najljepšu haljinu, napravio predivan aranžman i produkciju, pa dok gledam ovaj spot koji je sad vani i dok slušam tu pjesmu sad i dok ju pjevam, u meni se javljaju samo osjećaji radosti, sreće i pozitive i vjerujem i nadam se da će te iste osjećaje pjesma izazvati u svima vama. Hvala vam puno što volite i pratite moju muziku, ljubim vas sve i